Pozdrav i dobrodošli u novi video. U prošlom videu govorili smo o projektu Dugo Selo-Križevci, a danas idemo od Križevaca prema mađarskoj granici, odnosno pričamo o projektu rekonstrukcije postojećeg i izgradnja drugog kolosijeka na dionici Križevci-Koprivnica državna granica. Dionica Križevci-Koprivnica državna granica sastavni je dio glavne željezničke koridorske pruge za međunarodni promet M201 državna granica, Botovo, Dugo Selo na koridoru RH2 te je ujedno dio dionice Rijeka-Zagreb-Budimpešta na Mediteranskom koridoru. Projekt je dio nastavka razvoja željezničke mreže te uspostave dvokolosiječne željezničke pruge visoke učinkovitosti za mješoviti prijevoz od mađarske granice do luke Rijeke. Projekt obuhvaća rekonstrukciju postojećeg i izgradnja drugog kolosijeka na cijeloj pružnoj dionici duljine 42,6 km. Također je planirana izgradnja novog spojnog kolosijeka Drnje-Novo Drnje-Botovo, rekonstrukcija postojećeg kolodvora Koprivnica i Lepavina, rekonstrukcija kolodvora Mučna Reka s prenamjenom u stajalište, ukidanje postojećih kolodvora Drnje i Botovo te izgradnja novog kolodvora Novo Drnje, rekonstrukcija postojećih stajališta Majurec, Vojakovački Kloštar, Carevdar i Sokolovac, te izgradnja novog stajališta Peteranec, izgradnja parkirališta te pothodnika u stajalištima, ukidanje željezničko-cestovnih prijelaza i izvedba križanja s drugim prometnicama u dvije razine, izgradnja zidova za zaštitu od buke, rekonstrukcija i nadogradnja stabilnih postrojenja električne vuče, modernizacija elektrifikacijskog sustava, signalno-sigurnosnih i telekomunikacijskih uređaja, ugradnja ETCS, a razine 1 te zaštita i izmještanje komunalne i ostale infrastrukture. Rekonstrukcijom vodoravnih lukova, pružnih građevina i stabilnih postrojenja za električnu vuču omogućit će se postizanje projektirane brzine od 160 km/h na cijeloj dužini dionice. Također, u kolodvorima će se omogućiti prijam interoperabilnih teretnih vlakova duljine 750 metara, a u nekima i prijam interoperabilnih vlakova za prijevoz putnika duljine 400 metara. Omogućit će se brzina od 160 km/h s ograničenjem od 150 km/h u Lepavini i 100 km/h u Koprivnici, budući da se tamo radi o gradskim područjima sa specifičnim ograničenjima. Nova dvokolosiječna dionica slijedit će postojeću trasu uz iznimku poddionice Carevdar, Lepavina. Pri tome će se ukupna duljina dionice pruge Križevci, Koprivnica, državna granica s Mađarskom smanjiti sa 43,2 km na 42,6 km. U sklopu projekta predviđena je izgradnja 7 mostova, 1 galerije, Velika Mučna i 3 vijadukata, Vojakovački Kloštar, Carevdar i Komari, od čega je 1 prijelaz za divlje životinje, izgradnja 8 cestovnih nadvožnjaka, 3 cestovna podvožnjaka i 9 pothodnika, izgradnja svodnih i paralelnih cesta uz trasu željezničke pruge kako bi se omogućio pristup svim česticama čije će postojeće pristupe prekinuti izgradnja pruge, radovi na izgradnji i rekonstrukciji kontaktne mreže, te ostalim elektroenergetskim postrojenjima kao što su elektrovučna postrojenja, postrojenja napajanja te vanjska rasvjeta u stajalištima i kolodvorima, radovi na ugradnji novih elemenata i uređaja na signalno-sigurnosnom, prometno-upravljačkom i telekomunikacijskom sustavu. U sklopu radova ističe se čelični most preko Drave dug 340 metara, čija vrijednost iznosi 23,6 milijuna eura. U njegovu izgradnju ukupno je utrošeno oko 6000 kubnih metara betona za temelje, potporne zidove, stupove i upornjake, oko 700 tona armature te 4000 tona čelika za samu konstrukciju mosta. Dijelovi metalne konstrukcije od kojih je sastavljen most proizvedeni su u Turskoj te su na gradilište dovezeni sa 184 kamiona. Ugovor za izvođenje radova HŽ Infrastruktura potpisala je 12. ožujka 2020. s tvrtkom Čengiž iz Turske u vrijednosti 320,9 milijuna eura. Ugovor za pružanje usluge nadzora HŽ Infrastruktura potpisala je 23. ožujka 2020. sa zajednicom ponuditelja koju čine tvrtke Centar za organizaciju građenja i DB Engineering i Consulting u vrijednosti 5,3 milijuna eura. Projekt je 85% financiran iz sredstava Europske unije, a 15% iz državnog proračuna. Dovršetkom nove pruge putovanje će se skratiti na 45 minuta od Zagreba do Koprivnice.
Ne treba dvojiti kako će približavanje Koprivnice i Zagreba djelovati kao veliki impuls za kvalitetu života Podravine i Slavonije, svakodnevni život, putovanja i poslovne prilike, ali ponajprije za željeznički teretni prijevoz. Iako su radovi na ovom projektu trebali biti već gotovi i to u 2023. postojale su neke komplikacije kao što su izmjene projekta, povećanje troškova te dodaci ugovora. Novi planirani rok završetka je srpanj 2026. godine. Trenutno je napravljeno oko 85% radova. Izgrađen je velik dio drugog kolosijeka, izgrađeni su vijadukti, tuneli i mostovi. Pušten u promet novi most preko rijeke Drave kod Botova, otvoren je kolodvor Novo Drnje i nova stajališta. Trenutno su u tijeku radovi u kolodvoru Koprivnica i okolnim objektima na signalno-sigurnosnim sustavima te se završavaju pojedine dionice drugog kolosijeka. Hvala na gledanju. Ako vam se video svidio, ostavite lajke i pretplatite se na kanal. Do sljedećeg videa lijepi pozdrav!